S nama je sada financijski analitičar Hrvoje Japunčić. Dobar večer, dobrodošli. Dobar večer vama i vašim gledateljima i gledateljima. Kako vi gledate? Evo, imamo cijelo vrijeme ovu energetsku krizu, ali vode se ovi energetski ratovi sada između, možemo reći, Beograda i Zagreba, ali zapravo između Beograda i Europske komisije. Dakle, zemlje koje nisu uvele sankcije ne mogu računati da će imati sada tu neke popuste ili da će im se olakšati dotok energenata preko zemalja članica Europske unije. Pa mislim, bili smo u prošlom vremenu svjedoci da je Republika Srbija imala specifične aranžmane sa Ruskom federacijom. S obzirom da sad dolazi do određenih i transportnih otežavajućih okolnosti, traže se drugi dobavni kanali kojima bi se ti aranžmani mogli dalje koristiti. U ovom kontekstu i nastavku jačanja sankcija Europske zajednice, očigledno je, prema evo današnjim informacijama, da je Republika Hrvatska, odnosno Europska unija, Europska komisija zauzela drugačiji stav. Tako da jednostavno mislim da će u konačnici Republika Srbija morati određeni dio energije nabavljati na svjetskim tržištima. Međutim, mora biti realni i objektivni. Veći dio ruske nafte koji je sad već ne ide, a pogotovo 12. mjeseca kad počnu pune sankcije što se tiče naftnog segmenta od strane Europske komisije, idu sad primjerice za područje Kine ili za Indiju ili za Pakistan i tako dalje, a onda iz tih zemalja onda opet određeni dio ne ostavlja se, tako da kažem, kompletan taj iznos ili količine u tim zemljama, nego on opet dalje ide na tržišta po nekoj malo višoj cijeni, ali opet nižoj cijeni od ovih koje se primjenjuju recimo na mediteranskom tržištu ili i na tržištima Sjedinjenih Američkih Država. Tako da ti kanali, nažalost ili na sreću, energetika uvijek bila i u ratnim okolnostima ono jedno nešto posebno i gdje su zemlje koje su i u ratnim situacijama opet na neki način omogućavale protok direktno ili indirektno. Bili smo svjedoci za vrijeme našeg domovinskog rata, a evo i sad rusko-ukrajinske krize. Da, neki su u međuvremenu postali i naftni biznismeni, kada spominjemo domovinski rat. U svakom slučaju, vidimo da, kaže premijer, moramo biti principijelni, ali Mađari isto imaju poseban zapravo neki aranžman sa Rusijom oko energena. Činjenica je prije samog početka ruskih zbivanja da je jedan veći dio zemalja Europske zajednice imao strahovito veliku ovisnost o dobavi sirovinske baze, energetske sirovinske baze, znači pri tome mislim na poglavito na plin ili naftu iz Ruske federacije. I mislim da od trenutka razgovora o prvom paketu sankcija pa nadalje, Europska komisija je uzimala u obzir to da ako ide za jednim drastičnim rezovima i ono omogućavanjem dobavnosti tih energenata za sve zemlje Europske zajednice, a pogotovo one koje su imale takvu situaciju prije početka krize, da bi moglo doći do jako velikih, ne samo ekonomskih, nego i društvenih problema i tako dalje. Mislim da to bi bilo ono osnovno izvorište. Zbog toga na kraju krajeva i kad su dogovarane konkretno primjerice ove sankcije koje se tiču ruske nafte, da one idu za određene zemlje i sa odmakom vremena i određene količine i tako dalje. Tako da, da, bili smo jednostavno svjedoci onog nečeg što možda iz nekih ekonomskih udžbenika i teoretskih znanja ili teoretskih preporuka koje ono uvijek govore da je dobro ako želiš imati neku kvalitetu opstojnosti, ali i raste razvoja, da ne smiješ imati jednog kupca ili jednog dobavljača, odnosno da taj neki udio ne smije biti preko 40%, to je isto maksimalno. Međutim, kažem, evo, bili smo svjedoci na kraju krajeva i od Republike Njemačke, pa onda i drugih, pogotovo zemalja Istočne Europe, pa uključivo na kraju krajeva i Srbiju i Mađarsku, koje su imale znatno veći udio i koje u proteklom vremenu nisu radile diverzifikaciju, poglavito i zbog ekonomskog razloga, zbog toga što je Ruska federacija jednostavno omogućavala nabavku tih sirovina po boljim, tako da kažem, cijenama nego što su primjerice bile na određenom trenutku na međunarodnim burzovnim tržištima. I tu su sad te posljedice, kažem, i reperkusije koje smo svjedoci na dnevnoj bazi. Koje bi posljedice za Europu mogao biti ovaj krug sankcija, dakle ograničavanje cijena ruske nafte? S obzirom na činjenicu, vidjeli smo sada i zemlje OPEC-a su najavile da će smanjiti proizvodnju nafte, što u ovim okolnostima bi zaista moglo biti prilično... Što se tiče OPEC-a, mislim da tu treba ipak istaknuti taj takozvani
okvir OPEC plus, znači gdje imamo stanovište i Rusije koja je vršila, odnosno i vrši izrazito visoki pritisak. Jer ako gledamo iz jedne perspektive da otprilike trenutna nivelacija potrošnje i proizvodnje nafte u svjetskim okvirima otprilike oko 100 milijuna barela i tu negdje se kreću količine, znači a cijene i nisu tako na niskim razinama kako su znale biti ili u određenom vremenu. Tako da ta politika smanjenja proizvodnih kapaciteta za moguće za tih 2 milijuna barela, u stvari ja bih rekao da je to puno više jedan trgovinsko-politički segment i način pritiska poglavito sa strane Ruske federacije. To je s jedne strane. S druge strane, što se tiče sankcija koje, kažem, evo sad nastupa, ovaj dio koji nastupa sad sa 5.12. odnosno moguće i sa dodatni segment u 8. paketu, naravno da će dodatno zatvarati kanale direktnog pristupa ruskim energentima. Međutim, kao što sam i rekao, Rusija pokušava, što njoj opet nije jednostavno, količinu prebaciti na zemlje Kine, Indije, Pakistana i tako dalje. Zašto? Primjerice, zbog transportnih okvira koji opet iza njih treba vremena, neki kapaciteti jesu tamo, ali treba ih naravno izgraditi i tako dalje. Tako da to je tu ćemo u stvari vidjeti da nafta će biti dobavljiva, a sad vidjet ćemo na kraju krajeva i okvire kakve će biti vremenski uvjeti tijekom zime, politike štednje, politike ponajviše, ajmo reći, ipak vremenskih okvira ne samo na području Europe nego i Azije i tako dalje, ako gledamo iz perspektive dobavljivosti primjerice LNG-a i tako dalje. Evo, samo primjer radi, Sjedinjene Američke Države su u 9. mjesecu uspjele u Europu izvesti i veću količinu LNG-a od one što je u jednom trenutku bila spominjena, s obzirom da su imali požar u jednoj od najvećih njihovih proizvođačkih postrojenja za LNG. Znači, postoje alternative i tu ćemo i dalje biti svjedoci na vrlo, ja bih to rekao, na velike dinamičnosti. Dinamika nije samo naravno na nafti, nego i na plinu. Dakle, sada se pokušava isto na razini Europske unije postići dogovor o ograničavanju cijene plina. Ne ide to glatko, zbog niza tu naravno razloga i situacije od zemlje do zemlje članice. Mislite li da će, mislim, to je prijedlog koji se pojavljuje pa nestaje, pa se pojavljuje opet na dnevnom redu, ali nije baš tako jednostavno provesti to u praksi? Pa ja bih to možda okrenuo na drugu stranu iz konteksta definiranja cijene struje, jer bili smo svjedoci da je općenita, probat ću jednostavno reći, cijena struje bila derivirana iz cijene plina, odnosno uopće nije bilo razlikovnosti, nije u zadnjih određenom periodu vremena, nije bilo razlikovnosti da li to električna energija dolazi iz proizvođača koji koriste plin kao osnovni resurs ili naftu ili dolazi iz obnovljivih izvora energije i tako dalje. I mislim da taj segment itekako utječe u stvari na okvire kako i da li se može definirati određeni cap, odnosno nekakve granice i cijene plina kao takoga. Ja volim spomenuti jedan podatak, a to je da ako gledamo na primjerice na europska tržišta s kojima na pokazatelja cijene plina ili električne energije, da smo bili svjedoci stvarno jednih ekstremnih, tako da kažem, visina i cijene plina i cijene energije u proteklim mjesecima. Međutim, likvidnost na tim tržištima nije bila uopće toliko prisutna, što u stvari govori da tu je u tom kontekstu bilo i dosta špekulativnog segmenta i da su zemlje, odnosno i kompanije po Europskoj zajednici u stvari nabavljale količine onda direktno od proizvođača. To se na kraju krajeva može sada upravo vidjeti na podacima o popunjenosti kapaciteta, jer da nije bilo ovih mogućnosti direktne nabave plina od direktnih proizvođača i različitih proizvođača iz svjetskih okvira, mi ne bismo imali danas situaciju da velika većina zemalja Europske zajednice za ovu nastupajuću zimu stvarno sad već faktično se stvarno ima ispunjene skladišne kapacitete na razinama koje su i puno, puno više od onih koji su bili targetirane, ne znam, za datum 1.10. ili 1.9. i tako. Tako da, čak i Hrvatska prema podacima i tvrdnjama našeg premijera i ministara da smo na 90%. Tako, ne,
ako, čak ne i više ovaj, kroz jedno desetak dana. Dobro, ali nekako se za ovu zimu ćemo očito svi nekako pregrmjeti, da su se napunile ta skladišta, jesu. Međutim, mi dalje imamo ovu neizvjesnost i s obzirom da rat nema nikakvih naznaka da bi uskoro mogao prestati. Je li zapravo izazovnija ona sljedeća sezona grijanja? Po mom osobnom, tako da kažem, profesionalnom mišljenju, ne. Iz jednog jednostavnog razloga što primjerice Norveška kao takva ima još znatne mogućnosti i kapacitete da znatno još poveća udio dobavljivosti plina u odnosu na Europsku zajednicu i koliko znam prema javno dostupnim informacijama intenzivno se na dnevnoj bazi u stvari pregovara sa Europskom komisijom, odnosno sa Europskom unijom, da se dogovori jedan srednjoročni period vremena da bi se određene količine plina, znatno veće još količine plina nabavljale iz Norveške po nekim ipak drugačijim cijenama nego što je bilo primjerice u ovom ljetu, odnosno odnosno na one koje su bile prisutne u 2020. godini. Laički rečeno, ako traži Norveška otprilike oko 100 eura, a Europska unija je spremna na 60-70, tu su još u pregovorima, te cijene, ako se čak gleda i srednja cijena, je znatno više od one koje su bile u prosjeku u 2020. godini, ali kažem, dobiva se ovaj, ta količina i tako dalje. Dakle, da u tom kontekstu ja sam stvarno mišljenja da će se tu postići dogovor, tu postoji i transportnih kapaciteta, dakle, stvarno tu se može očekivati još znatno veća dobavljivost. S druge strane, mislim da smo svjedoci da određene interkonekcijske transportne cijevi, transportne veze se užurbano rade na području cijele Europske zajednice, što onda omogućava dodatnu dobavljivost plina primjerice iz Alžira ili novog prihvata LNG kapaciteta. Tako da moje osobno mišljenje je da stvarno mislim da ćemo biti i ove godine već svjedoci da će cijene plina na međunarodnom tržištu, odnosno pogotovo europskom tržištu, ići prema dolje i da će Europa za sljedeću sezonu, zimsku sezonu, odnosno jesensku zimsku sezonu, stvarno imati mogućnosti i kapacitetom i cijenom imati puno bolju situaciju. Dobro, osim ove pomoći apelira se i na štednju, ali imamo zapravo cijeli niz velikih tvrtki koje, evo, recimo Hrvatska Petrokemija, ona ne radi od proljeća. Dakle, jednostavno se ne može priskrbiti po ovoj cijeni plin da bi mogla da joj se isplati pokretati cijelu proizvodnju. Dakle, mi tu imamo taj zakon spojenih posuda gdje jedna poteškoća se onda zapravo zatvara cijeli niz Što se tiče situacije u Hrvatskoj, mislim da stručnjaci koji se bave tim područjem, mislim da bi oni mogli puno studiozniju ili stručniju još informaciju reći, ali ako uzmemo u obzir da otprilike cca 25%, tako da na neki način kažem, same proizvodnje dolazi iz Republike Hrvatske, od 20% je ona potrošnja bez Petrokemije, Petrokemija potražuje još otprilike 20%, znači nisam siguran da ipak još nekih 5, 6, 7, 8% se iz hrvatskih proizvođačkih okvira nije moglo u ovom kratkom vremenu ili kraćem vremenu da se moglo staviti na tržište. Znači da bi onda manji dio i stvari Petrokemija bila primorana nabavljati na međunarodnim tržištima, tako da kažem, neću tu toliko špekulirati jer mislim da stručnjaci koji i bolje još konkretnije poznaju tu materiju bi u hrvatskim okvirima mogli nam dati točniju poziciju da li smo mi što se tiče u odnosu na Petrokemiju mogli imati jednu drugačiju situaciju. Ali kažem, ono što se vidlo sada u ovom vremenu, u ovih nekoliko mjeseci, to je da znači općenito plina kao sirovine postoji, bilo da je on kroz LNG oblik ili kroz klasičan oblik, da je moguće nabavljati. Mislim da ova sekvenca koja će moguće da će Europska komisija, evo sad u ovim razgovorima se ide sa realizacijom ideje da Europska komisija bude kupac za potrebe pojedinih članica, znači onda imate tu jedan i volumen, imate i tu ekonomsku snagu i tako dalje. Samo kratko, u stvari gdje je dolazilo i došlo do jako puno problema što se tiče cijena, ne samo poglavito sad ću se zadržati plina ili struje. Bilo je to što bili smo svjedoci duži niz vremena da je dobavljivost, mogućnost dobave bila izuzetno dobra, cijene na međunarodnim tržištima struje i plina su bile vrlo niske i zbog toga potrošači, govorimo države ili poslovne kompanije, su odlučile da neće više potpisivati srednjoročne i dugoročne ugovore direktno sa proizvođačima, nego da će nabavljati količine na burzama jer su smatrali da će im to biti jeftinije. Znači, micali su se od one, ako da kažem, čak i osnovne
teoretske ili praktične politike da barem 50% svoje potrošnje nabaviš srednjoročnim dugoročnim ugovorom, a 50% kupuješ na burzi. Mi smo imali, bili smo svjedoci ove protekle, pogotovo 2020. godini i za 2021. da to nije bio slučaj. Mislim da ćemo se sad ponovno vraćati na taj segment i to je jedan koncept koji po meni osobno omogućava onda da, tako da kažem, svi kotačići i na europskoj razini budu puno zadovoljniji i proizvođači, ali i potrošači za ovaj period 5-8 godina, koliko je u stvari jedan ciljani segment tranzicije odnosno na zelenu ekonomiju i ciljeve koje se želi kroz Green Deal postići. Da se samo pred kraj kratko dotaknemo ovih nekih pokazatelja i projekcija. Svjetska banka za Hrvatsku iduće godine predviđa rast od samo 1,8%. To je dvostruko manje nego što su oni predviđali prije. S druge strane, neki ekonomski analitičari predviđaju i recesiju, da ona zapravo tu negdje, da se krećemo u toj zoni opasnosti uvjetno rečeno. Što u tom smislu onda možemo očekivati od sljedeće pa godine? Gledajte, nemojte mi krivo shvatiti, ali mislim da u odnosu na ovaj percepciju razmišljanja predviđena sljedeću godinu, ja ću zadržati određena razmišljanja da ne idem sa nikakvim konkretnim brojkama iz jednostavnog razloga što ako smo u protekle dvije godine imali problematiku već više, ajmo tako ću nazvati više sile, pandemijskih okvira, sad imamo na to i ratna zbivanja. Stvarno mislim da je vrlo, vrlo teško izraziti su bilo kakvim brojčanim okvirima iz jednostavnog razloga što i ratni okviri mogu preko noći prestati u slučaju potpisa nekog... Dobro, ali treba neko vrijeme da se zahvati? Pa, gledajte, u slučaju da dođe naznaka ovaj, bilo kakvog konkretnog mirovinskog sporazuma između Ruske federacije i Ukrajine, vjerujte mi na riječ da u tom trenutku ne samo financijska tržišta, nego i realna ekonomija sa vremenom od nekoliko mjeseci će strahovito imati pozitivne tendencije. Naravno, to će se nadovezati, ja vjerujem, i europsko provođenje Marshallovog plana i tako dalje. Tako da onda možemo govoriti da već sljedeće godine možemo imati situaciju podzadana na zmišljenju o duplo većem rastu ne samo Hrvatske nego i europske ekonomije. A worst case scenario opet je na drugu stranu. Ne? Ako imamo okvira da će pandemija ići se razbuktati, ako će ratna zbivanja biti još u većem, jačem okviru, ne daj Bože, onom najgorem, onda velim, kažem, vrlo, vrlo teško egzaktnije izraziti neke brojke za sljedeću godinu. Da, treba biti oprezan, zaista dinamično, tako ćemo završiti ovaj razgovor. Hvala vam lijepo na gostovanju i vašoj analizi. Hvala vama na pozivu.